Hvala vam na interesu za naši danas razgovor predstavnika Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine i Stranke demokratske akcije. Ministre, činimo ne samo kulturu, ali zbog čast da danas možemo u zgradi Doma Hrvatske demokratske zajednice razgovarati. Razgovarali smo o mnoštvo tema i ja bih rekao jednom posebnom ambijentu, raspravljamo pitanja i dostignutu razinu komunikacije kad je pitanje grad Mostar, kad je pitanje naša županija, odnosno i sve drugo što stoji ispred ove dvije stranke u uvjerenju da naša suradnja treba svaki dan jačati i da dosegnemo što ste stavili, bar ja osobno naglašavao vječno da je nužda jedna onda i konačnica strateškog partnerstva između dvije stranke, kako bi time i relaksirali odnose između dva naroda, a ja mislim da je to dominantno obaveza naše dvije stranke, svjesni da ovo radimo u jednom izuzetnom teškom ambijentu i vremenu, iz dva razloga teških odnosa i uopće socijalne, ekonomske slike, pa i političke koja iz toga proizlazi u Bosni i Hercegovini, pa u našem kraju s jedne strane, a s druge strane jer smo nekih 6 mjeseci pred izbore, što uveliko onda od svih nas traži jedno obazrivost, hvala Bogu svaki ima svoje planove i strategije kako ostvariti jedan poseban rezultat na narednim općim izborima Bosni i Hercegovini i u tom duhu dogovorili smo se da, evo, što na županijskoj, što na gradskoj razini, naši predstavnici trebaju u narednih 7 dana sjesti i postaviti puno stvari koji, ako i nismo u stanju odmah rješavati, onda da prepoznamo kao problem i da osmislimo neku dinamiku koji putem to možemo rješavati. Ali ono što se tiče Mostara, danas se je rodila jedna ideja da zajednički pokušamo graditi jedan strateški dokument stvaranja gospodarskog, ekonomskog ambijenta za grad Mostar kako bi se jednostavno počeli privlačiti investitori iz Bosne i Hercegovine, iz našeg okruženja, ciljano na Mostar, želim da se zbog toga osjeća zapostavljeno, ali mislimo da je danas to prevažno kao sjedište Hercegovine da jednostavno stvorimo takvu jednu atmosferu i sa aspekta ideja pa bi bilo u toj strategiji, ali svakako i sa aspekta pravnog ambijenta koje bi motiviralo pojedine investitore da promijenimo odnose kad je pitanje zapošljavanja i očekacija fiksacijalne politike u Mostaru. Još jednom zahvala predsjedniku Izetbegoviću i njihovim suradnicima. Mi smo razgovarali na tajnom prijateljskom tonu na ovoj temi. Hvala.